U 20. stoljeću, drugom svjetskom ratu i velikoj životnoj revoluciji ja sam rođen. I obećujem ovom svijetu da ću umjet u 21. stoljeću, u velikoj životnoj revoluciji, trećem svjetskom ratu. Rat između ljudske misli i ljudskih tijela. Tijela koja su svakog dana u kuhinji, za stolom, za doručak, ručak i večeru umjetno prevarena. Ljudi Božji, nemojte me krivo shvatiti. Ne na Božjem prirodnom putu prevarena, na vražjem neprirodnom putu prevarena. Naše ljudske misli, sve naše ljudske zakone mogu za kratko vrijeme da prihvate, ali naša tijela ne, jer ne mijenjaju Božji prirodni zakon, niti kad živu, niti kad umru. I tako će u 21. stoljeću završiti ovaj najnezdraviji životni treći svjetski rat između ljudske misli i hladnih ljudskih tijela. Moje su jedine želje u ovom životu da se priroda Božja, Božji dar, cijeni i čuva i da se djeca zdrava rađaju i zdravo uče.